Hvala Mateja, dobar dan još jednom svima. Dobrodošli na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta na temu zakona o izbornim jedinicama koji je danas na dnevnom redu u Saboru, a koji rezultira u konačnici s onim što je između ostalog i s onim što je i naslov današnje tiskovne konferencije, a to je da Slavonija ostaje bez izbornih jedinica. O čemu se radi? Kako bi uputili građane u činjenično stanje, potrebno je uvodno reći da je do sad Slavonija imala dvije izborne jedinice, četvrtu izbornu jedinicu koju su učinile dvije županije, Virovitičko-podravska i Osječko-baranjska, i petu izbornu jedinicu koju su činile Vukovarsko-srijemska, Brodsko-posavska i Požeško-slavonska županija. Izmjenama ovog zakona koji će danas, zahvaljujući rukama većine i glasovima većine, biti izglasan, Slavonija ostaje bez svojih čistih matičnih izbornih jedinica, jer po prijedlogu ovog zakona u četvrtu izbornu jedinicu ulazi velik dio Koprivničko-križevačke županije, a u petu izbornu jedinicu ulazi jedan značajan dio Sisačko-moslavačke županije. Zašto je ovo tema i zašto je ova tiskovna danas sa ovim naslovom? Zato što upravo ova činjenica razotkriva svu laž, sve loše politike, ne samo Andreja Plenkovića i ove vlade, nego i njegove prošle vlade, ali i vlade Zorana Milanovića od ranije, razotkriva u kojoj mjeri na još jedan način je Slavonija devastirana. Kao što znamo, do ovoga proširivanja slavonskih jedinica i gubitka slavonskih jedinica je došlo zbog težnje da se uspostavi da svaki glas vredi podjednako u svakoj izbornoj jedinici, što zapravo govori o tome na još jedan način koliko je Slavonija raseljena, zapuštena, besperspektivna, i za to su krive politike zadnje tri vlade, ali vjerojatno u jednom dijelu manjem i vlade prije njih. Ovo mi je jako bitno reći, jer slušajući našeg predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića, slušali smo sve ove godine o projektu Slavonija. Jesu ovo ishodi, odnosno rezultati tog projekta? Tko je još kriv za ovo stanje? Pa krivi su dijelom i glasači koji su davali povjerenje ovakvim politikama. Davali prvo podršku Kukuriku vladi i Zoranu Milanoviću, a sada već dva mandata, hvala Bogu da je ovaj drugi koji je do kraja uništio Slavoniju, da je na kraju davali Andreju Plenkoviću i HDZ-u. I ja poručujem biračima da budu pametniji, jer ovdje je vrlo jasno i nedvosmisleno izbor između opstanka Slavonaca i Slavonije i Hrvatske i, s druge strane, loših politika koje će sve napraviti da ih ponovno zaplaše, da ih ponovno odvuku na neki drugi trag. Pričat će o crvenima, o zelenima, o crnima, samo neće pričati koliko su nas devastirali posljednjih godina. Sjetite se one Zorana Milanovića dok je bio predsjednik vlade, neka mi se ruka osuši ako te zaboravim Slavonijo. Sjetite se Andreja Plenkovića i njegovih vlada, stotine puta mi iz Domovinskog pokreta smo govorili kad je došlo pitanje gašenja šećerane u Virovitici, Viro, rekli smo nemojte to raditi, to nije dobro. Opustošit ćete kraj, odselit ćete, raselit ćete ljude, oslabit ćete Viroviticu. Nisu slušali. Ista priča se dogodila sa primjerice tvornicom košulja u Požegi Orljavom. Tradicija duga, jako puno godina, nemojte ljudi zatvarati pogone, pomozite gospodarstvu hrvatskom, slavonskom, sačuvajte radna mjesta, nije se primalo. Nakon toga slična priča sa Osječkom šećeranom, rekao sam, preživila je prvi svjetski rat i drugi svjetski rat i domovinski rat, nažalost, Andreja Plenkovića nije. Ali što govoriti o vladama koje su u stanju zatvoriti Sisačku rafineriju, koje nisu u stanju napraviti radna mjesta i posao i novce od nafte, od hrvatske sirove nafte.
Tako da danas je to glavna tema koju bi osobno i koju Domovinski pokret želi istaknuti i želi poručiti Slavoncima prije svega da ovo što se događa oko afričke svinjske kuge, oko eutanazije zdravih svinja, je samo nastavak rasturanja Slavonije i raseljavanja naših sela, a onda posljedično i gradova. Opet, kako ne bi rekao netko, a što Domovinski pokret nudi? Rekli smo odmah u startu, dajte ljudima novce, isplatite ljudima ono što bi Domovinski pokret napravio, samo 5 eura po kilogramu u prosjeku na svinju koja je 100 kila teška i sa činjenicom da je 20.000 svinja do danas eutanizirano, je ukupan iznos od 10 milijuna eura. Je li to problem Hrvatskoj državi? Je li to problem Hrvatskoj državi, poglavito ako uzmemo u obzir da je samo ministar vanjskih poslova inkasirao putem dividende 2 milijuna i 100 tisuća eura? Što znači da je cijela tvrtka otprilike na razini upravo tih 10 milijuna. I upitajte se svi građani Hrvatske, a poglavito Slavonci, kako to naši ministri uvijek imaju dovoljno genijalnosti i lucidnosti za naći fenomenalna rješenja kad treba pomoći sebi. To smo vidjeli na primjeru agroproteinke, to smo vidjeli na primjeru ministra Banožića, koji si je našao modalitet i kako će si dati stan od 90 kvadrata i kako će ga opremiti o trošku države i kako će dobiti kredit od APN-a, ali kad treba puniti džepove i račune OPG-ova i tvrtki, tada odjednom splasne cijeli taj entuzijazam i genijalnost je na razini vrlo, vrlo niske inteligencije, da ne uporabljujem grublje riječi. Zašto ova priča, i završavam sa ovim dijelom, jako bitna za Hrvatsku? Zato što se Hrvatska nalazi, primjerice u svinjogojstvu, na 50% samodostatnosti proizvodnje, u mljekarstvu ispod 48%. Temeljna logika cijena, dakle, kad uđemo u trgovinu, vi, ja, umirovljenici, majke koje žele prehraniti obitelji, suočavaju se nesvjesno sa cijenama na koje bacaju pogled, dogledaju po policama i prebiru po policama. Te cijene nisu tu tek tako. Svaka cijena je podložna zakonima tržišta, a osnovni zakon tržišta koji diktira cijenu je omjer ponude i potražnje. I osnovna, dakle, elementarna logika govori da ukoliko imate smanjenu ponudu, odnosno povećanu potražnju, da cijena ide gore. Zašto je hrana skupa u Hrvatskoj? Pa upravo zato što proizvodimo pola od onoga što nam treba. Otprilike milijardu kuna proizvoda od svinja uvozimo. Ne samo što imamo taj negativan efekt uvoza po visokim cijenama, nego tih milijardu kuna zarađuje neko drugi vani, neka druga radna mjesta se otvaraju. Jedemo meso čije porijeklo ne znam. I zato bi poslao jednu poruku, jer je očigledno da osim Domovinskog pokreta niko nema hrabrosti i petlje uvesti reda na tržište. Nije ministar, a ni vlada, ni Andrej Plenković, nisu oni ludi. Oni znaju, oni su upoznati sa zakonitostima tržišta, međutim, oni jednako kao i prethodne vlade nemaju snage to provesti i nitko to u ovoj državi neće biti u stanju provesti osim Domovinskog pokreta. Prelazim na drugu stavku današnjeg zakona, ima i puno, ali za danas i za ovu tiskovnu će biti dovoljno. Tiče se dijaspore. Znači, ponovno će dijaspora ostati zakinuta, ponovno dijaspora neće moći glasati putem dopisnog glasanja. Ponovno, kako sam jučer poručio premijeru, dok je on nemušto izbjegavao odgovor, događa se da ta ista dijaspora povijesno najviše razine novca uplaćuje i vraća nazad u Hrvatsku, dakle govorimo o iznosima od 5 milijardi 100 milijuna eura, govorimo o tome da je to 7,6% bruto domaćeg proizvoda, ne proračuna Republike Hrvatske, bruto domaćeg proizvoda. I mi tim ljudima
otežavamo na sve moguće načine, podsjetit ću samo promjene zadnjeg izbornog zakona, gdje je ljudima sužena mogućnost glasanja, odnosno omogućeno samo u diplomatskim predstavništvima, pa neki putuju i po 1000 km ne bi li ostvarili svoje građansko pravo. I tu je situacija vrlo jasna. Razlika između SDP-a i HDZ-a ne postoji. Jedina bitna stavka je tu što SDP vrlo otvoreno, konkretno i pošteno izađe i kaže nama to nije interes, to nisu naši glasači i mi smo protiv toga da dijaspora ima pravo glasa. HDZ to ne smije reći jer fingira nekog kome je stalo do dijaspore, a zapravo, evo, na kraju krajeva s ovom vladom polako ulazimo u zadnju godinu njenog mandata, ništa po tom pitanju nisu napravili osim što su ljudi izvarali. I to nas dovodi do zaključne misli vezano za današnju tiskovnu konferenciju. Nitko to u Hrvatskoj neće napraviti osim Domovinskog pokreta. Nitkome nije u interesu da dijaspora masovno izlazi na izbore, da ima pravo glasa osim Domovinskom pokretu. Znamo da je većina dijaspora, to i rezultati na kraju pokazuju, glasa i preferira Domovinski pokret, ali čak ni to nije tema. Tema je da ste ljude istjerali van u ogromnim brojevima, u neodrživim brojevima za Hrvatsku. Tema je da ti ljudi šalju ogromne novce u Hrvatsku, potpomažu društveni standard i razvoj Republike Hrvatske, a o dijaspori koja je bila prisiljena izaći zbog drugih totalitarnih režima u povijesti neću ni govoriti. Zato jedino želimo svjestiti i poslati poruku ljudima, dođite sebi, biramo između opstanka, brojnosti, razvoja Hrvatske države, samostalnosti, samodostatnosti i propasti, u čemu svjedoče brojke u Hrvatskoj. Poglavito ovo je demografski. Jedini koji može tu promjenu donijeti je Domovinski pokret. To sigurno ne može HDZ, to sigurno ne može ni SDP. Hvala vam lijepo.